ne staviti proračun na gradsko vijeće, to je jedno, a drugo je staviti proračun na gradsko vijeće, pa da se u konačnici dio proračuna, što će se sigurno promijeniti amandmanima, a on je taj koji može povući proračun i na taj način isprovocirati nove izbore. Naravno, vjerujem da je odgovorna osoba, odnosno nadam se da je odgovorna osoba, da ne želi to napraviti svome gradu i da nam nisu potrebni novi izbori u rujnu. I po meni je apsolutno stvar apsurda, dakle nećemo ići u nove izbore. Ja se nadam i pozivam još jednom gospodina Vlakušića da prestane plašiti građane. Gotovo je, izborna kampanja je završila, idemo raditi zajedno, pokušajmo to napraviti što transparentnije i javnije mogu.